Opet smo na jednom hrvatskom sudu. Vrijeme je ovdje relativna stvar, baš kao i u vlakovima hrvatskih željeznica, jer dok čekate pravdu i vlakove HŽ-a, prođe nekima i život. Dobrodošli u Pravosuđe krivosuđe, jedini reality show s više neukusa od gospodina savršenog. U ovom reality show i nenagradnoj igri, naš hrvatski sudac Vulgaris izreći će tri vulgarne hrvatske presude. Dvije su stvarne i one su pravosuđe, jedna je lažna i ona je krivosuđe. Vaš zadatak je pogoditi koja je presuda koja. Novinaru izričem kaznu plaćanja naknade zbog povrede ugleda i časti kolege suca. Kolegi sucu iz prethodne presude izričem gotovo 5 godina zatvora zbog korupcije. Magarca koji je ugrizao dijete nakon gotovo 10 godina suđenja, oslobođen svake krivnje jer je uginuo. Koja presuda je krivosuđe, koje su pravosuđe? Vi odlučujete u komentarima.